24. Smo redku 5. poglav Ivanog evanđelja, u kojem Isus nastavlja svoj govor upućen židovima koji ga žele ubiti jer kažu izjednačava se s Bogom i krši subotu. Nakon što je ozdravio onog toga došli smo do redka da, kako Isus kaže, zaista, zaista kažem vam, tko sluša moju riječ i vjeruje onom u koji me posla, ima život vječni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Zaista, zaista, amen, amen. Gdje god imamo to, tu riječ radi se o tvrdnji, kaže Isus dva put, istina je, istina je, ili u istinu, u istinu. Dakle, želi naglasiti koliko je ovo sada što će reći istinito. Želi otvoriti uši ovih ljudi koji se opjeru njemu, koji ga ne prihvaćaju, koji ga odbacuju, koji mu ne vjeruju, koji ga ne prihvaćaju, zato nemaju života. Toliko želi potvrditi tu riječ da doprede do njihovog srca, ali i do moga i tvoga tvrdog srca, koje je jednako tvrdo, koje se jednako opire, koje jednako ne prihvaća tu istinitost tih spasonosnih riječi, kao što ljubio te ljude koji smo se opirali, koji su, ga, koji smo radili o glavi, Zamislite, radili su mu u glavi, želili su ga uništiti i odbaciti iz svoga života. On se brinuo za njih, radi oko njih, tako se brine i oko mene i o tebe, oko tebe. Koji zapravo i ne vidimo, ali guramo Isusa iz svoga života. Koji zapravo ne vidimo, mislimo da ga ljubimo, a zapravo ga odbijamo, ne prihvaćamo. Radimo suprotne stvari od onih koji on traži, ne vjerujemo, ne pristajemo dublje uz njega. Zato su te riječi, zato tako važne, kad kaže zaista, zaista, kaže vam, želi dakle, naglašavajući tu istinitost tih riječi dva puta, istina je, istina je, toliko nas uvjeriti da povjerujemo, toliko želi nas povezati sa sobom i kaže tko sluša moju riječ i vjeruje onome koji me posla. Slušati njegovu riječ ne znači ništa drugo nego pristajati uz tu riječ prihvatiti tu riječ. Oni koji ga žele ubiti ne prihvaćaju njegovu riječ i ne slušaju je. Kad je slušaju, slušaju je na svoj način, tumače je na svoj način. Kada je slušaju, daju je svoje značenje, traže Isusa u klopku. I naravno da ja ovdje sam pod povećalom slušam Isusovu riječ, ali je ne vršim. Slušam njegovu riječ, ali ne prijanjam uz njegovu riječ. Uvijek iznova slušam njegovu riječ, ali ne prihvaćam i ne pristajem da činim kako on od mene traži. I on kaže, tko sluša moju riječ i vjeruje onome koji me posla, ima život vječni. On od nas traži da vjerujemo Otcu. Jer Otac je poslao njega. Otac je poslao njega sa planom spasa. On želi da vjerujemo ocu jer poslanje koje je dao Sinu Isusu tada od prije 2000 godina vrijedi i danas i u, ovom, u ovome trenutku kojim se ja nalazim. To jednako poslanje vrijedi. A to poslanje, to vjerovanje Otcu, vjerovanje je u njegovo poslanje, da se radi o poslanju spašavanja čovjeka, izbavljenja čovjeka iz smrti i smrti vječne, da to počinje već sada, da On hoće mene podignuti, izbaviti. Zato se to traži od mene, da vjerujem, pristajem uz njegovu riječ, prihvaćam je, da joj vjerujem, da se zaista radi o, o svakoj ovoj riječi, pogotovo u ovome govoru o spasonosnim riječima, da trebam prihvatiti ih kao istinite, da ih trebam prihvaćajući, vjerujući u njih, živjeti, prihvaćati i vjerovati da je Otac poslao njega. Zašto je to sve potrebno? Zato što, kaže Isus, tko sluša tu riječ i vjeruje u oca koji je njega poslao, u njegovo poslanje, jedino on ima život vječni i on ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Zato su za nas tako silno važne Isusove riječi, pogotovo ovaj govor. Zato što prelazimo u život vječni, pristajanje uz Isusa, vjera u njegovo poslanje, a to je da izbavlja čovjeka, da je on spasitelj moj i moj izbavitelj iz duhovne smrti, već sada donosi mi život vječnim. To je njegova volja. To zato je sin došao, da tebi i meni i ovima koji ga žele ubiti daruje život vječni. Dok oni koji su oko njega i dok ja gledam kako ću Isusa odmaknuti, odgurnuti i kako ga neću poslušati, toliko s druge strane suprotno još više neizmjerno Bog dobri u svojoj ljubavi traži kako će mene darovati, obdariti me životom vječnim, kako će ući u moje srce, moju dušu i ispuniti me životom vječnim već sada, kako bi će me već sada osloboditi od suda, od suda jer kad stanem pred Boga, a nisam primio, prihvatio, te će biti kasno. Zato on želi da ja ne dođem uopće na sud nego da pređem već sada iz smrti u život kako su ove riječi pune, Isu, pune ljubavi pune brige za nas pune nježnosti prepoznaješ li isusovu brigu prepoznaješ li da je on drugačiji i od mene i od tebe i od svakoga čovjeka da je on kada mi činimo loše on nastavlja činiti dobro on je drugim riječima savršeno, jednak otcu, takav je otac. Kada ga odbijam, kada ga odbacim, kada ga ubijam u svom životu, on se trudi doći još više, još dublje. Kako je važno na tim razmatrati. Kako je važno o tome misliti. Kako je važno da se ta istina spusti duboko u moje srce, u moju dušu, da spoznam tu ljubav Božju. Nastavlja Isus Zaista, zaista, kažem vam, dolazi čas. Sada je, kad će mrtvi čuti glas Sina Božijega i koji čuju živjeće. Opet kaže isto zaista, zaista, dva puta opet ponavlja, toliko nastavlja dalje prodirati da uđe u moje i tvoje srce. Toliko su te riječi pune istine, to je sama istina. Sama, apsolutna istina, čista istina koncentrat istine u ovim isosovim riječima. Sad to opet ponavlja, zaista, zaista. Kako je važno prihvatiti zato tu riječ istinu. Nas liječi istina. Kada on kaže dolazi čas sada, je to znači sada u ovom trenutku, dok govorim vama ljudi, vama koji me želite ubiti, i nama u ovom trenutku, sada u ovom trenutku, kada mrtvi čuju glas Sina Božjega, čuju, pristaju, živje, žive, žive koji su to mrtvi? To su oni duhovno mrtvi. Oko Isusa, se, oko Isusa se nalaze ljudi koji ga žele ubiti, oni su duhovno mrtvi. I ja mogu biti duhovno mrtviti čevičanstvo. A sada, u ovom trenutku, događa se velika stvar. Pogledaj ovu istinu. Pogledaj dubinu ove istine. Kada čuješ je riječ jedno, a da je prihvatiš srcem, samo jednu riječ Isusovu, bilo koju, premiš je, prihvatiš Isusa, povjeruješ u njega, da je On tvoj spasitelj. Samo kad čuješ jedan glas njegov iz svetoga pisma, koliko god da si duhovno mrtav, koliko god da, da, si, da nema života u tebi, kad to učiniš, čuješ sada u trenutku, čuješ Živiš, vraća ti se život, jer njegova riječ, riječ sinova, puna je duha i snage i vraća te u život. Već sada, u ovom trenutku, kaže Isus, sada, ovoga časa, koji čuju, živjet ćeš, živjet će, odmah se vraća život. To znači, Bog već sada može u tvom životu vratiti život, ako si mrtav, duhovno mrtav u grijehu. Ako ne čuješ, ne vidiš, nemaš smisla, sada, sada povjeruj. Dobit će život, to je njegovo obećanje, to je njegova riječ. Ona ne vara, ona je sama istina. Ivan nastavlja doista kao što otac ima život u sebi, tako je i sinu dao da ima život u sebi i ovlasti ga da sudi jer je sin čovječi. I on želi dati taj život. On je život. Otac je život. I sin je život. Jer je sinu dao. Sve je predao u njegove ruke. A sin nama predaje u ruke. Ono što je njemu otac dao. On toliko želi čovjeku darovati, obdariti ga životom. Kako je to predivno. On je sami, sa duha svetoga kažemo, životvorac, davatelj života ljudima koji su mrtvi oko njega i će biti mrtvi kroz 2000 godina, svi ljudi koji su mrtvi, duhovno, to jest nepoznavanju, neznanju Boga, on dolazi dati život. Jer on je život, ima ga u sebi i želi ga podijeliti s njima, ne želi mrtve. I on je ovlastio, kaže Ivan, dao je vlast sinu da sudi jer je sin čovječi sinu je dana vlast. Vlast, moć, autoritet, život i potrebno je zato prihvatiti ga. Ivan nastavlja, ne čudite se tome, jer dolazi čas kad će svi koji su grobovima čuti njegov glas. I ovo, ove riječi mi prihvaćamo u jume trenutku. Grobovi su i slikovito je ovo stanje kojim se čovjek nalazi, stanje čovjeka bez boga bez zajedništva s njim sve ono što označava duhovnu smrt međutim ivan nastavlja nešto važno nastavlja ne čudite se tome jer dolazi čas kad će svi koji su grobovima čuti njegov glas i izići će koji su dobro činili na uskrsnuće života koji su radili zlo na uskrsnuće osude i vidimo da se radi zapravo onom uskrsnuću u posljednji dan i da se radi o nečem što je već sada prisutno, budući da je sinu dana vlast i sud, on je gospodar ljudske povijesti. On je gospodar alfa i omega, kraj kraljeva. I on je onaj koji može, ono što nitko ne može, na kraju vremena, kada dođe kraj svega, Onima koji su u grobu mrtvi. Reći, ustajte. Kao što je onom mrtvom, kao što je onom mrtvom, duhovnom mrtvom čovjeku rekao. Ustani i hodaj koji je bolovao. I on je ustao i hodio. Ozdravio. Tako će uskrsnuti sve iz groba. Jer ima tu moć. Jer mu je otazgao vlast. Dao mu je taj autoritet i tu snagu, ljubavi i sve mogućnosti da to čini. I on kaže, He, ja, upravo ja, će to i učiniti u posljednji dan. Ne čudite se za to. I opet im hoće i njima, tom krugu koji radi o glavi njemu i nama, i meni i tebi, doći do mog srca i reći mi čovječe, vjeruj u to da sam ja alfa i omega. Vjeruj u to da sam ja gospodar ljudske povijesti. Vjeruj u to i prihvati da ja ravnam ljudskim životima i da sve vodim punini. Spasu, vjeruju to da ja mogu i da imam snagu izbaviti te iz groba kada te sahrane i stave onu, onu ploču na tvoj grobi, nad grobove tvojih najmilijih. Ja tu ploču ću dignuti, ali je potrebno da ti mene prihvatiš, da mi vjeruješ, jer ne postoji drugačiji način da budeš spašen zauvijek. To kaže tim židovima, to kaže meni, tebi to odjekuje taj glas 2000 godina jer se uskrsnuće koje će se dogoditi na kraju vremena jednima će biti na uskrsnuće života, a drugima uskrsnuće osobe. Tada u tom trenutku on će ponovno dati život svima i onima koji su radili dobro i koji su radili zlo. I vidimo da se radi o daru besplatnom Božijem i dobrima i zlima. I to je on radio čitavu povijest, davao je svima i daje meni kad sam dobar i kad nisam i kada sam daleko od njega i kada sam blizu njemu. Čini mi dobro, daje mi život. Međutim, u taj trenutak isteće vrijeme. U taj posljednji trenutak, kada je kraj, kada je gotova priča, kada smo os već sami donijeli sud o Isusu, kada smo prihvatili ili odbacili njega, tada više nema povratka. Zato one i njima i meni i tebi danas u ovom trenutku doziva u pamet. Sadašnja odluka za Isusa, prihvaćanje njega, ima posljedice za svu vječnost. To nije nešto nevažno, to je apsolutno važno. Za svu vječnost vrijedi prihvatiti Isusa, biti njegov, ići njegovim putem, hodati za njim, to je odluka koja se tiče čitave vječnosti. Ima neograničeno velik utjecaj na naš život. Zato hoće Isus da prihvatim za to toliko, jer me želi u suvječnost. U suvječnost me želi zas i mene i svakoga čovjeka. U vječnost želi da budem uskrsnuću života. Da mi daje taj život koji ima u sebi. Da ga dijeli sa mnom da me ispunja svojim božanskim životom, da to nikad ne prestane, da to traje neprestano, zato on hoće sada, a već sada, čovječe, obrati se, čovječe, vjeruj u mene, čovječe, prihvati me, da budeš spašen. Daruj nam, gospodine, to. Daruj nam da ti vjerujemo, da te ljubimo svim svojim srcem.